Nakon nove teške noći za slovensku reprezentaciju u službenom hotelu Eura u Zagrebu, doznali smo jutros da ta reprezentacija ne usvoji li se njihova žalba razmišlja i to ozbiljno o napuštanju rukometnog Eura, bez obzira na potencijalne sankcije u budućnosti i sve što može iz toga izaći, što bi bila zaista ne evropska nego svjetska afera. Njihova žalba temelji se na činjenici da po rukometnim pravilima je 2 minute isključenja trebao dobiti Blagotinšek, a tek bi za drugu takvu opomenu trebao dobiti crveni karton. Riječ je o ometanju igrača u prostoru manjem od 3 metra pri izvođenju završnog udarca, koji se ipak pokazuje službena snimka Swiss Timinga, dogodio u posljednjoj sekundi, dakle utakmica je još trajala. No Slovenci vjeruju da taj crveni karton, koji je onda povukao za sobom i sedmerac i neodlučeni rezultat umjesto pobjede Slovenije, su dovoljan razlog da EHF registrira utakmicu ipak 25-24 u korist Slovenije. I Njemci su toga svjesni, na svom obraćanju brojnim medijima iznijeli su podatke, taj timeline kada će se donijeti odluka, pa onda Slovenija opet ima mogućnost žalbe do 20 sati na odluku koja bi trebala stići negdje iza 12 sati. Dakle, taman tokom ovih vijesti. U svakom slučaju, Veselin Vujović stoji iza odluke Saveza, čak moli čelnike da budu odlučni u razračunavanju sa, kako to naziva, blatom u kojem je trenutno europski rukomet. Ja se samo plašim da će doći do onoga da ostane sve kako jeste i da sudije budu kažnjene. Njima će uzeti se sigurno ova članska karta Crvenog krsta na 2 mjeseca. To će biti najteža kazna i onda će nakon 2 mjeseca opet otići negdje, ne da sude, jer oni nisu sudije, to su sudski izvršitelji. Oni po nalogu rade takve stvari, nisu oni sposobni da tako nešto urade. Zna se i po čijim nalozima se to rade, to cijela Europa zna, samo se čuti. Ukoliko budemo igrali, mi ćemo ponovo dati sve od sebe, ostaviti srce na parketu i tako do zadnjeg dana.